na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. U današnjoj emisiji Ovako smo u gostima. Evo, naša emisija se zove Na školskom hodniku, a mi smo zapravo danas u jednoj školskoj knjižnici. Ugostila nas je gospođa Vlasta Pačić iz osnovne škole Antuna Kanižlića. Evo, imamo fantastičnu suradnju s Kanižlićevom školom i Vlasta je taj koordinator koji nas uvijek onako uredno obavještava što se u školi događa i onda evo mi, zahvaljujući njoj, imamo sve potrebne informacije i uvijek možemo doći i popratiti sve ono što učenici, nastavnici, učitelji škole rade. Međutim, ne samo što smo u mjesecu Hrvatske knjige, ovo je mjesec kad se velika pozornost daje i školskim knjižnicama, stoga smo mi odlučili cijelu jednu našu emisiju posvetiti upravo školskoj knjižnici. Ali na početku, Vlasto, evo, dobar dan i hvala što ste nas ugostili. Hvala i vama što ste došli k nama. Evo, došli smo u meni omiljeno mjesto još od školskih dana, to je školska knjižnica. Da, naša školska knjižnica je lijepa, bogato je opremljena, imamo oko 10.000 primjeraka knjiga, od toga u grubo 4.000 su za nastavnike, a oko 6.000 knjiga je namijenjeno djeci i učenicima. I možemo reći da je školska knjižnica mjesto gdje se učenike uvodi u svijet knjige i čitanja, mašte i stvaralaštva. Školska knjižnica je i izvor informacija i znanja i namijenjena je učenicima i učiteljima za potrebe redovne nastave, ali je i potpora svim nastavnim i izvannastavnim aktivnostima škole, a ona je naravno i mjesto okupljanja i provođenja slobodnog vremena, posebno za učenike putnike koji nam dolaze, na primjer, iz područne škole Vidovaca. Za školsku knjižnicu najčešće kažemo da je informacijsko, medijsko i komunikacijsko središte škole. Naša knjižnica opremljena je s 4 računala, projektorom i velikim projekcijskim platnom. 2 računala su za potrebe korisnika, najčešće učenika koji na njima rade prezentacije, istražuju i prikupljaju informacije. U knjižnici se stoga prezentiraju projekti naše škole koje radimo, održavaju se tribine, susreti s književnicima, nastavni sati, lektire, pričaonice, bajki, razne kreativne radionice. Pratići rad vaše knjižnice, znam da ste otvoreni i ne samo za učenike vaše škole, evo, povijesno društvo Požega često zna koristiti vaše prostorije, pa tu organiziraju nekakve zanimljive promocije, debate. Dakle, vaša vrata su onako širom otvorena. Otvoreni smo za suradnju i sa širom društvenom zajednicom i lijepo surađujemo i sa gradskom knjižnicom, i sa muzejem, i sa kazalištem, tako da evo i povijesno društvo Požega je već 2 puta ove godine školske bilo kod nas u gostima i koristilo naš prostor i drago nam je i radujemo se takvoj jednoj suradnji. Evo, rekli ste da imate bogatu knjižnu građu, pa što to nekako učenici najviše vole posuđivati? Znamo da lektiru moraju posuđivati. Da, lektira se često posuđuje zato što se mora, ali ipak nije to sad baš tako teško. Lektirnih naslova ima u dovoljnom broju, gotovo 25 knjiga za svaki naslov je neko pravilo da bude, a izborne knjige imamo u manjem broju, od recimo 2-5 primjeraka. Tako je, na primjer, lektira u 6. razredu Kronike iz Narnije, naslov La vještica i ormar. I on je obvezan, imamo ga u 25 primjeraka. Dok po 2 knjige imamo, recimo, za nastavke tih Kronika iz Narnije, Čarobnjakov nećak, Konj njegov dječak, Kraljević Kaspijen. Tako da onima koji se svidi ovaj prvi naslov mogu nastaviti čitati u nastavcima daljnje Kronike iz Narnije. Tako je, recimo, i sa Smogovcima, Hrvoja Hitreca i mnogim drugim naslovima. Učenici naši rado čitaju suvremenike, recimo našeg Miru Gavrana i našeg Požežanina Hrvoja Kovačevića. Ipak čini mi se da djeca danas malo manje čitaju jer su privučeni drugim medijima, ali znajući važnost knjige i mi knjižničari i učitelji trudimo se približiti knjigu učenicima i potaknuti njihovu radoznalost i maštu. Na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u.
Mi smo danas u školskoj knjižnici osnovne škole Antuna Kanižlića. Naša domaćica je knjižničarka gospođa Vlasta Pačić. Evo, mi pričamo o važnosti i ulozi zapravo školske knjižnice. Čuli smo evo koliko je bogata školska knjižnica osnovne škole Antuna Kanižlića. Čuli smo i što to učenici vole posuđivati. Međutim, evo, rekla sam u uvodu da smo u mjesecu hrvatske knjige, ali mi smo i u mjesecu zapravo školskih knjižnica. Tako je, mjesec listopad je mjesec školskih knjižnica i zato je Hrvatska udruga školskih knjižničara dala neku temu za ovogodišnji mjesec školskih knjižnica Maštajmo. I potaknuta tom motivirajućom temom objavila sam natječaj u našoj školi za najbolju priču ili pjesmu s tom temom za sve učenike od 1. do 8. razreda. Nagrada za najboljih 5 uradaka je knjiga i čokolada. Mi u ovom mjesecu školskih knjižničara organiziramo i književni susret, ali to je i ujedno i za mjesec hrvatske knjige koji nam je također počeo, a u gosti će nam ovaj puta doći Nives Madunić-Barišić i predstaviti petašima svoju knjigu Tajna čokoladnih bombona. Biće tu još i u ovom mjesecu i u mjesecu hrvatske knjige pričaonica bajki, radionica izrade straničnika s mladim knjižničarkama. Već smo uredili panoje u hodniku prvog kata škole i u knjižnici s temom Čitaš li? Spomenuli ste mlade knjižničare, ja se sjećam iz mog školskog doba, evo to je bila jedna izvanškolska, izvannastavna aktivnost koja se na sreću evo njeguje i do današnjeg dana. Da, svake godine pokušavam privući mlade knjižničarke i ove godine su to učenice 6. razreda, prošle godine su bile petašice, to su vam učenice iz područne škole Vidovci koji putuju i njima je jedno od najljepših vremena provesti sad dok čekaju autobus u knjižnici. To su uglavnom djevojčice, vrlo se raduju, vezemo zlatovez na kartonu, čestitke za Božić na primjer, jako se raduju tome, to ih je jako obradovalo ove godine, ali uređujemo knjižnicu, panoe, priređujemo tekstove za obilježavanje raznih kulturnih događanja koje onda potom čitamo na razglas škole, tako da surađuju i same predlažu što bi voljele raditi u knjižnici. Što se tiče ovako posudbe knjiga u knjižnici, imate li nekakva ograničenja kao i gradska knjižnica, mora se pročitati u roku mjesec dana ili kakva su pravila, da tako kažem? Imamo pravilnik o radu školske knjižnice, ima propisano koliko se smije držati knjiga, međutim mi nismo tako strogi, ne dajemo za kasninu. Nama je pravilo da kad učenik posudi lektirni naslov, da ga ima za vrijeme sata lektire, znači da ga ne vraća prije. Je li taj sat nekada pomaknut pa on kasni 3 ili 4 dana ili je vratio ranije par dana, nastojimo da učenici i učitelji hrvatskog jezika budu zadovoljni i da učenici imaju knjigu kraj sebe kad imaju taj sat lektire. Tako da nikad ne pravimo problem sa zakasninom. Jedini je problem ako se knjiga izgubi ili jako ošteti, tada učenici moraju nadoknaditi štetu, odnosno mora se kupiti nova knjiga ili platiti vrijednost knjige koja je izgubljena ili oštećena. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati odgoj i obrazovanje, promičemo znanje na Laganini FM-u. Vlasta Pačić je draga gošća naše današnje emisije za sve vas koji ste se tek uključili na naše frekvencije. I vi imate veliku ulogu, da tako kažem, u našem društvu što se tiče promicanja čitanja. Evo, mi nastojimo kroz sve moguće emisije animirati i naše učenike, školarce, ali zapravo sve dobne skupine i ukazati im zapravo na važnost knjige. Pa da, ja bih željela reći da treba imati vrijeme za čitanje u ovo vrijeme ubrzanog života kad svi nekuda jurimo, žurimo i odrasli i djeca. Zato ja nekako mislim da treba zastati i birati knjigu koju ćete čitati. Ono što vas zanima, ali i što je kvalitetno i dobro štivo. Nije svaka knjiga za svaki uzrast, a neke treba pročitati više puta u životu, jer razumijevanje je povezano i sa uzrastom i sa životnim iskustvom. Ja bih svakako recimo preporučila knjigu Božidara Prosenjaka Divlji konj, koji je na popisu knjiga
za sedmi razred lektirni naslov, ali mislim da ga treba čitati kasnije u svojim 20., 30. i 40. godinama. Puno ljudi se vraća na knjigu Mali princ koji je lektirni za osmi razred, ali mislim da i neke druge knjige zaslužuju da ih više puta pročitamo ponovo. Treba tražiti duhovno poticajnu knjigu koja oplemenjuje i pomaže u odrastanju i izrastanju čovjeka, i to dobrog čovjeka. Hvala na ovim preporukama, ja još moram samo malo ugnjaviti. Dugi niz godina zapravo ovo je vaše radno mjesto. Kako biste ga vi opisali? Koliko vas vaš posao ispunjava i je li baš posao knjižničara bio nekakav vaš životni san, vaša životna želja? Da budem istina, kad sam studirala nisam razmišljala da bih bila školska knjižničarka. Studirala sam hrvatski jezik, ali evo splet okolnosti doveo do toga da sam neko vrijeme predavala hrvatski i zatim išla na dodiplomski za knjižničarstvo i mogu reći da sam radosna u knjižnici. Knjižnica nudi jedan poseban pristup knjizi, čitanju i djeci. Mi ovdje imamo i pričaonice, bajke gdje se nasmijemo, radujemo, gdje djeca raspravljaju je li vila Zubić stvarno postoji ili ne postoji, kad pričamo o vilama kao stvarnim ili nestvarnim likovima, bude i smijeha, šale, veselja, i radujem se na svom radnom mjestu i mislim da mogu ispuniti neke svoje životne i ciljeve i želje i ambicije baš na ovom radnom mjestu. Hvala našoj dragoj današnjoj sugovornici. Dakle, današnju emisiju smo evo snimali u knjižnici osnovne škole Antuna Kanižlića. Naravno da i našu današnju emisiju imate prilike poslušati na našem YouTube kanalu Laganini FM Požega. A samo još jedna kratka obavijest za kraj. Evo, ima školskih knjižnica koje su predivne, poput ove knjižnice u kojoj smo mi danas bili. Međutim, ima i školskih knjižnica koje trebaju onako popuniti svoj knjižni fond. Pa možda će ih zanimati da Hrvatska udruga školskih knjižničara u suradnji s partnerima, to su Sajam knjiga Interliber koji će nam biti sljedećeg mjeseca, i Zajednica nakladnika Hrvatske organizira akciju darivanja knjiga jednoj školskoj knjižnici koja nema uvjeta za kvalitetnu obnovu ili dopunu knjižne građe. Cilj aktivnosti je podizanje svijesti o važnosti školskih knjižnica i značaja kvalitetnog i aktualnog knjižničnog fonda za izgradnju društva znanja i pozitivnih humanističkih vrijednosti. Pa taj natječaj na kojem mogu se prijaviti knjižnice iz naših područja zove se Knjigo Dar. Inače, prijave možete slati još samo danas, dakle morate požuriti. A odabir u školske knjižnice odlučit će povjerenstvo koje je sastavljeno od svih predstavnika partnera ove akcije. Ime dobitnika bit će objavljeno 5. studenog, a svečanost knjigodara održava se 15. studenog i to na 42. međunarodnom sajmu knjiga Interliber, evo na kojeg odlaze i brojni naši školarci i škole onako organizirano. Naša emisija na školskom hodniku za danas je završila. Emisiju je vodila Danijela Oroz. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo znanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.